Evo jedan školski primjer rezidbe jabuka. Ne pričam sad o načinu uzgojnog oblika, vrteno ili piramida. Ovdje sam, žao mi što nisam uslikao prije. Sad idem, pokušavam na, na vazu. Jednu stvar ovdje da skrenem pažnju. Znači, ko ne zna rezati, nek sače kada krene vegetacija. Pogrešan je način, kaže, nemoj sad rezat, kasno je krenulo. Ne, nije kasno. Oni koji skraćuju bez razloga, evo ovako, ovo je očit primjer da vidite da vam je cvijet na vrhu behar. Znači, ni slučajno ne prikraćivati ovako. Znači, sačekaj, vidi da će ti ovdje biti cvijet i to kad rodi, ona će pod težinom ploda povit se u povoljan položaj. Evo ova ovdje, evo ovako, ona će se poviti. Sada greškom ljudi urade, odreže ovo. I šta je uradio? Kao da hoće drvnu masu da neće plod. Odreže sav plod budući. Ovo je za većinu onaj jabučastih vrsta. Jabuka koja rađa na vršnim pupama. Evo ova ovdje. Pa više neće nego što hoće. A ova ovdje, znači sačekajte da krene vegetacija. Ne smijete prikraćivati ovako negdje, ovako sad. Kao neću da mi naraste. Pa zašto? Evo vam ovdje budući plod. Evo. Ne prikraćujte. Evo sad ću ovdje jedan način raditi. Evo vidimo. Ovdje jednu granu, ovdje dvije grane. To je dupla. One ne preporučuju se duple. Ja to zovem kao vilaste. Znači, ne znam vidi li se lijepo. Ni slučajno ovo uraditi. Ni slučajno. Ovo sad što ja radim, to je nepravilno. Ili ovo. Ovo ni slučajno. Ili je ne diraj nikako, ili je izvadi iz temelja da ti ovaj bude zadnji pup. Ovo se zove prevođenje na vanjsku ili prevođenje na bosnju. Znači, ne smije se ovo raditi. Uzmi čovjek, izvadi iz temelja, imaš ovdje budući plod. Vrlo jasno, prosto ko pasulj. Evo, vršni pup, plod. Vršni pup, plod. Nailazio sam ljudi, sve odsijeku kao da mu nije velika, ili ne znam, kao da nešto reže, čisto to, tek toliko da on odreže nešto, eto. Znači, sačekajte da krene vegetacija, ovo je lokacija Lukavica, 2. april.